Dobrodošli u treću dimenziju Magic. Ljubavna magija. Krvavi rituali španjolskih vještica. Autor teksta Rajfe Smirović. Vještice su još uvijek vrlo žive i aktivne, te kako se čini ima ih sve više i više. Unatoč tome što se nalazimo u eri interneta i modernih čuda, niti najmanje ne jenjava pomama za primitivnim načinima zavođenja, posebno ako se tiču osvajanja željenih srca. Drevna izreka kaže da je u ljubavi, ratu i magiji sve dozvoljeno. Sa tim se svakako slažu pojedine vještice u Madridu koje tvrde da je menstrualna krv blagoslov boginje Aradiji. Svim ženama na svijetu kako bi imale moćno oružje protiv muškaraca, naročito ako ih je potrebno ljubavno osvojiti i potčiniti sebi. Budući da je sastavni dio ženskog tijela, menstruacija je vrlo učinkovit sastojak koji muškarca veže uz nas, kaže 30-godišnja kućanica Dolores Miguel koja živi u predgrađu Madrida i redovito organizira privatna okupljanja svih onih koji se smatraju ili deklariraju kao vještice. Na tim ezbatima, kako ih ovdje nazivaju, žene svih dobi i profesija uz ponekog muškog gosta otvoreno razgovaraju o magiji i vještičarstvu te dijele recepte i iskustva. Osim što su netipične predstavnice drevne religije, madridske vještice ne boluju od stidljivosti niti skrivaju svoje znanje, čak da pače spremne su ga podijeliti i sa drugima. Ovog puta bile su voljne otkriti magične tajne kako sa menstrualnom krvlju ovladati muškarčevim srcem. Za one koji nisu nikada do sada izvodili čarolije, ovo je idealan recept, kao i svi ostali, pošto su poprilično praktični i jednostavni. Sve što vam je potrebno jeste crvena svijeća, fotografija muškarca kojeg želite i tegla u kojoj se nalazi vaša menstrualna krv, ako je moguće svježa. Za početak odaberite mjesto na kojem ćete biti sigurni da vas niko neće ometati. Zapalite crvenu svijeću ispred sebe, držite objema rukama fotografiju i kažite sljedeću rečenicu. Snagom svoje krvi, ja vežem te za sebe do vječnosti tebe, da živiš sa mnom sretno i voliš me zauvijek. Pošto ste izrekli ovu zakletvu, stavit ćete sliku u staklenku sa menstrualnom krvlju i ostaviti je ispred svijeće sve dok potpuno ne izgori. Kada se to dogodi, sve što trebate jeste da sakrijete teglu na mjestu gdje je niko neće pronaći i nakon što ste to učinili, ritual je završen. Po tvrdnji ovdašnjih vještica, u roku od 2 sedmice, taj će muškarac biti u potpunosti vezan za vas. U vještičarstvu nema ničega zlobnog i demonskog, napominje jedna plavokosa prijateljica Marija. To je drevna religija prirode u kojoj postoje bog i boginja, dva načela svega što postoji. Čarka da vas muškarac zavoli. Ukoliko muškarac koji vam se jako dopada ne odgovara na vaše signale ili pokazuje jasne znakove nezainteresiranosti, nije potrebno da očajavate, nego krenite u magijsku akciju. Nabavite pergament, papir i olovku, fotografiju tog drskog muškarca, crvenu vrpcu, kist i malu količinu menstrualne krvi. Uzmite papir za pečenje i u njegovom središtu jasno napišite sljedeću rečenicu. Svojom krvlju privlačim te, tako da si uz mene. Voliš me i nikad me ne ostavljaš. Ja ću biti dio tebe i ti ćeš biti dio mene. Potom stavite sliku ispred sebe i kistom je premažite menstrualnom krvlju.
a nakon toga postavit ćete je na sredinu papira i zajedno sa njim staviti u tubu te zavezati vrpcom. Na kraju vam preostaje samo da tubu sakrijete u stražnji dio svog ormara i pričekate 10 dana da vidite rezultate ovog čaranja. Ako ste sve pedantno učinili, budite sigurni da će biti efekta. Čarka za povratak ljubavi. Ukoliko silno želite da se ljubavnik koji vas je napustio vrati, onda morate poduzeti sljedeći ritual. Za njega vam trebaju samo ove stvari. Staklena tegla, nekoliko kapljica menstrualne krvi, list papira i olovka. Na listu papira napišite puno ime osobe čiji povratak želite. Ispod imena napisat ćete sljedeću rečenicu. Zapečaćujem svojom krvlju tvoj povratak na moju stranu, dragi moj. Neka naša veza ponovo napreduje i bude vječna. Neka bude tako. Čim završite sa pisanjem, zamočit ćete prste u krv i njima premazati muškarčevo ime i prezime. Nakon toga papir presavijte i smjestite u staklenu posudu te položite ispod kreveta 3 dana zaredom. Nakon tog vremena čarolija će biti završena. Kako biste pojačali opisani ritual čaranja, savjetuje se poduzeti i ovaj kao jednu vrstu nadopune i osnaživanja čarke. Potrebna vam je crvena svijeća, udubljeni tanjur, mala količina menstruacije i fotografija željenog muškarca. Zapalite crvenu svijeću na osamljenom mjestu odabranom za izvođenje čarolije. Na pod postavite tanjur na koji ste kapnuli nekoliko menstrualnih kapi i na njih stavite fotografiju. Dok stojite ispred tanjura, reći ćete ovo. Ti koji me uspiješ probuditi iz sna noću, volim te jednako kao i na početku i želim da se vratiš na moju stranu. Zapečati mojom krvlju svoj povratak, dragi moj. Čim završite s izgovaranjem, nakapajte još kapljica po površini fotografije da biste tako zapečatili gore rečeno i pričekajte da svijeća u potpunosti izgori. Jednom kada ovo napravite, treba će vam samo 7 dana da vaš voljeni pokuca na vrata tražeći pomirenje. Španjolske vještice napominju da je za izvođenje opisanih rituala neophodno povjerenje i vjera u njih od početka postupka pa sve dok ne pokažu svoje rezultate. Ukoliko ste sumnjičavi ili to postanete, magija se neće desiti. Čarka vezivanja. Za kraj otkrivamo vam još jednu vrlo jednostavnu i praktičnu čaroliju s kojom možete vezati bilo koga za sebe. A da biste to učinili, na papir sa menstrualnom krvlju napišite inicijale željene osobe, a ispod njih olovkom napišite sljedeće. Vezat ću te u sebe do vječnosti i zajedno ćemo uživati u radosti ujedinjenja. Nakon što ovo uradite, savijte list papira i ostavite ga ispod jastuka na 2 dana, a nakon tog vremena proći će još 8 dok se čarka ne ostvari. Autor Raif Esmerović, trećadimenzija.com, obrada Treća dimenzija, pretplatite se na naš kanal. Hvala vam!